Dvorište u kojem se nalazimo pripada dvama svetištima povezanim s Isusovom mukom. Nalazimo se u blizini onoga što je nekoć bilo brdo hrama, prema kamo i danas s velikom nostalgijom i nadom Židovi upravljaju svoje srca. U srcu smo staroga grada. Nedaleko odavde, gdje se uzdizao hram, danas su muslimanska svetišta. Svetište nad stijenom i džamija Al-Aqsa, gdje petkom mole tisuće vjernika. Za nas kršćane, ovdje počinje križni put. Ona je put što Isusa odveo do Kalvarije i kojim toliki kršćani žele ponovno proći čitajući stranice Evanđelja ili potpomognuti kršćanskom tradicijom, meditirajući događaje koji pomažu da se u srcu i u molitvi proživi Gospodinova muka. Tada Pilat dade izbičevati Isusa, a vojnici spletoše vijenac od trnja i staviše mu ga na glavu. I zaogrnuše ga grimiznim plaštem i prilazili su mu i govorili: Zdravo, kralju židovski! Kapela bičevanja označava mjesto na kojem se prema srednjovjekovnoj predaji dogodilo Kristovo bičevanje. Ovdje su u 12. stoljeću križari izgradili svetište, koje je pavši u muslimanske ruke, pretvoreno u staju, a potom u tkaonicu. Kustodija Svete zemlje ponovno je ušla u posjed svetišta 1838. darovnicom bavarskog vojvode Maksimilijana. Obnovila ga je i vratila kršćanskom meštovanju. 1929. kapelu je izvrsno obnovio arhitekt Barluci. Pilat izvede Isusa i postavi ga na sudačku stolicu na mjestu koje se zove Litostrotos, pločnik hebrejski Gabata, a bijaše upravo priprava za Pashu oko 6. ure, i kaže Židovima: Evo kralja vašega. Oni na to povikaše: Ukloni, ukloni, raspni ga. Kaže im Pilat: Zar kralja vašega da razapnem? Odgovoriše glavari svećenički: Mi nemamo kralja osim cara. Tada im ga preda da se razapne. Kapela osude s pet kupola obnovljena je 1904. nad ranijom Bizantskom crkvom, čiji tlocrti preuzima. Na nekim pločama staroga poda vidljivi su ostaci igara koji, premda nastali daleko iza Herodovoga doba, prema mjesnoj tradiciji podsjećaju na igre kojima su se zabavljali rimski vojnici u Kristovo doba. Izvana kamena klupa, dugačka oko jednoga metra, označava početak takozvanog litostrotosa, doslovno kamenog pločnika, gdje je prema Evanđelju Pilat osudio Isusa na smrt te dao da nosi križ. Između kapele bičevanja i kapele osude proteže se samostan manje braće. Ovaj samostan, čiji početci sežu do kraja druge polovice 19. stoljeća, od 1924. dom je Franjevačke biblijske škole, koja ima već više od 80 godina života. Danas je ova škola akademski ustrojena kao fakultet biblijskih znanosti i arheologije. Te dvije značajke, Sveto pismo i biblijska zemlja, predstavljaju posebnost naše škole. Biblijske škole mogu se u katoličkoj crkvi naći u svim krajevima svijeta. Naša škola, koja po svojim dimenzijama nije previše velika, ipak je povlaštena time što se nalazi u središtu biblijskog Jeruzalema, povijesnog Jeruzalema. Iziđe tada Isus u grimiznom plaštu s trnovim vijencem na glavi, a Pilat im reče: Evo čovjeka. I kada ga ugledaše glavari svećenički i sluge, povikaše: Raspni ga, raspni. Na ulici Via Dolorosa, put boli, na mjesto tvrđave Antonije širi se luk nazvan Ecce Homo, koji je u drugoj polovici 19. stoljeća djelomično povezan sa samostanom sionskih sestara. Iako znanstvenice drže da je luk podignut tek nakon 135. godine, kad je Jeruzalem postao Elija Kapitolina,
prema imenu rimskog cara Elija Hadrijana, mjesna predaja označio ga kao ulazak u pretoriji, odakle je Poncije Pilat pokazao mnoštvo Isusa okrunjenog trnjem, govoreći, evo čovjeka. Hadrijanov luk sastavljen je od tri dijela. Središnji dio nadvisuje ulicu, manji južni dio skriven je u kasnim građevinama, a sjeverni je uključen u baziliku koja od 1902. nosi ime Ecce Homo. Povezivanje kršćanskih uspomena, povezanih uz otajstvo Isusove muke, uz ovo mjesto ima i svoje topografsko objašnjenje. Ovdje se nalazimo uz sjeverozapadni ugao onoga što je morala biti tvrđava Antonija. To je bilo sjedište vojne postrojbe, ali i upravitelja, rimskog prokuratora, koji iz Cezareje političkog središta, barem za veće blagdane, ulazio u Jeruzalem. Zbog toga se, nakon što je nestalo sjećanje na točna mjesta pojedinih događaja iz Isusova života, upravo ovdje s velikom vjerojatnošću smjestio spomen na njih. Drevni križni put podsjećanje na Isusov hod. On je osuđen na smrt išao prema Kalvariji. Od trenutka kad se s učenicima, otpivavši hvalospjeve, zaputio prema Maslinskoj gori, do trenutka kad je Krist poveden na mjesto Golgote, razapet i pokopan. Hodočasnica Egeri u 3. stoljeću opisuje hodočašće, što su ga kršćani poduzimali u noći Velikoga četvrtka, od Maslinske gore prema Svetome grobu. Naravno, ta je liturgija dobila na zamahu doba križara. Pa fra Ricoldo da Monte Croce, krajem 11. stoljeća, opisuje put vrlo sličan današnjem križnom putu. Kroz stoljeća koja su slijedila, Franjevci su bili čuvari svetih mjesta, braneći mogućnost molitve na njima. S vremenom je križni put postao karakteristični obred, osobito na Veliki petak, ali i općenito u korizmi. Bolni put Isusa prema Golgoti razmatra se kroz 14 postaja. 9 ih odgovara događajima spomenutim u evanđeljima, a 5 događajima proizašlim iz tradicije. Praćene su pjesmama i molitvama. Postaje su označene malim kapelama, a posljednjih 5 svoj logični smještaj nalaze unutar bazilike Svetoga groba. Prva postaja. Isus je osuđen na smrt. Sav narod odvrati, krv njegova na nas i na djecu našu. Tada im pusti Barabu, a Isusa izbičevana preda da se razapne. Svakoga petka u 15 sati, Franjevci kustodije Svete zemlje vode mnoštvo vjernika vijugavim ulicama križnoga puta, u srcu starog Jeruzalema, polazeći od muslimanske škole nasuprot samostana bičevanja. Iskustvo vjere i molitve među mjestima, koja su svjedoci posljednjih dana zemaljskoga života Isusa iz Nazareta, poseban je trenutak svakog hodočašća u svetu zemlju. Peta postaja. Šimun Cirenac pomaže Isusu nositi križ. I prisile nekog prolaznika koji je dolazio s polja, Šimuna Cirenca, oca Aleksandrova i Rufova, da mu ponese križ. U blizini crkve Svete Marije od Boli, Franjevačka kapela označava mjesto na kojem je Šimun iz Cirene, običan čovjek, možda stranac, možda na putu kući na kraju dana obilježenog teškim poslom, prisiljen na se uzeti križ, te tako podijeliti teret s Isusom. U otajstvenom naumu Božijem, Cirenac je slika brižnog bratskog sudioništva, kao što poučava i Sveti Pavao. Nosite bremena jedni drugih i tako ćete ispuniti zakon Kristov. Sedma postaja. Isus pada drugi put pod križem. Ja sam ispružen u prašini, daj mi život kako si obećao. Via Dolorosa postaje sve teža, uspon sve strmiji. Malena Franjevačka kapela označuje mjesto na kojem se spominjemo drugog Isusova pada pod težinom križa. Muškarci i žene različitog porijekla, dobi, jezika i životnih navika
U tome križu vide teret vlastite svakodnevnice na putu vjere. 11. postaja. Isus je pribijen na križ. Klanjamo ti se, Kriste, i blagoslivljamo te, jer si sa svojim svetim križem otkupio svijet. I dođoše na mjesto zvano Golgota, što u prijevodu znači lubanja. Ponudiše mu vino izmiješano s mirom, ali on odbije. Zatim ga razapeše. Bijahu oko 3 sata kad su ga razapeli. Isus reče, Oče, oprosti im jer ne znaju što čine. Ti trenuci, taj prostor, između Golgote i groba, vrijeme su i mjesto gdje je jednom zauvijek ostvareno naše spasenje.